دمدمي.
objavljuje knjigu. I to ne iskrivljenu, nego ispravnu. Da teškom kaznom koju će on dati opomeni. A da vjernike koji čini dobra djela divnom nagradom obraduje. Istinu je rekao uzvišeni Allah. El-Bera je rekao, jedan je čovjek učio suru Kef, dok je u kući bila njegova životinja, koja se odjednom preplašila, pa je pogledao i ugledao maglu ili oblak koji ga je bio natkrio. To je spomenuo vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, a on mu je rekao, uči, to je smirenost koja silazi prilikom učenja Kur'ana ili koja silazi radi učenja Kur'ana. Nalazimo se u noći u oči petka. Nejla Bilić proučila nam je odlomak iz sure Kef. Upravo simbolično, jer onome ko prouči suru Kef petkom, ona će mu biti svjetlo između dva petka. Allah Dželešanuhu počastuje naš umet kao nijedan prije. Podario nam je Kur'an koji je jasni put bez greške, neiscrpni izvor na koji duše žene za imanu sračaju, lijek koji bolesne liječi i svjetlost koja zalutale izvodi iz tmine. Kur'an je proljeće vjernika, kao što je kiša proljeće za zemlju. Večeras otvorimo svoje srce i pomno upijajmo ajete iz časne knjige. Sure, Mearić i Kalem proučit će nam naši učenici Banja Lučke medrese, Armina Smajlović i Anes Alajković. Yeah.
Yeah.
Hvala.